BlackRock radi Global Allocation Fund u kojem će biti 15 trilijona dolara i jedan od aseta u koji će ulagati novac biti će Bitcoin. To je vijest koja je sada odjeknula i sada svi kažu što možemo očekivati, da li će BlackRock kupiti sav Bitcoin, da li će cijena Bitcoina ići na milijon dolara već sutra, već preko sutra i tako dalje. I s tim ćemo načeti ovaj kratki video i s vama ću podijeliti jedan jako zanimljiv podatak, čisto da vidite za vas koji možda ne možete pojmiti koja je snaga općenito BlackRocka i koja je snaga tog novog fonda koji će oni napraviti. I zato ćemo krenuti sa papirom sa olovkom i želim vam pokazati jedan nevjerojatan podatak. BlackRock radi taj fond i u tom fondu će biti znači 15 trilijona dolara. Trilijona znači. Znate li koliko iz ovog fonda oni trebaju izvaditi novca da bi kupili sav Bitcoin koji postoji u ovom trenutku na sve i jednoj svjetskoj mjenjašnici. Znači sve Bitcoine da oni kupe u ovom trenutku i da vi sad želite kupiti za 100 dolara Bitcoina, nema ga, ne postoji. Žao nam je, BlackRock je kupio sve. Znate koliko? Od ovog fonda, ne od ukupne imovine BlackRocka, samo iz ovog fonda. 0,32%. Posto, iz ovog fonda, samo da zagrabe, biti će dovoljno da kupe sav raspoloživi Bitcoin. Kroz ove brojke ćete shvatiti sve. Gdje će BlackRock ulagat 15 trilijona dolara ove godine? Ja zaista ne znam. Posuđivati drugim institucijama, posuđivati velikim bankama, posuđivati državama, posuđivati korporacijama, oplođivati na ko zna kakve sve načine, ja to ne znam. Međutim, oni su rekli jedan od aseta u koji ulažuje i Bitcoin. Ako samo ovoliko Zagrebe. žao nam je, Bitcoina na više nema, gospodo, nema ga. E, vi ga možete kupiti, naravno, međutim tada po cijeni koju kaže BlackRock. Da li će ta cijena biti 200.000 dolara? Pola milijuna dolara? Milion dolara? To nitko ne zna, mi mali to ne znamo, to zna samo onaj ko planira dugoročno, ko planira na 5 godina, 10 godina, 15 godina. Onaj ko ne ide u ovo kao kladionica, onaj ko drži konce u toj igri, a taj netko zove se Black Rock.